Dragi gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Eventus u kojoj ovoga puta govorimo o Labin Art Republici. Nakon jedne od najneobičnijih i kulturnim događanjima najsiromašnijih sezona prouzrokovanih globalnom pandemijom koronavirusa, Labin Art Republika se na mala vrata vratila programima na koje su Labinjani i njihovi gosti navikli tijekom gotovo dva desetljeća održavanja sada već tradicionalnog ljetnog festivala kulture i umjetnosti. O programu nam je više rekao Borjan Batagelj, pročelnik Upravnog odjela za društvene djelatnosti grada Labina. U ulozi predstavnika grada, grad Labin je organizator, tako je. Ovogodišnji Labin Art Republiku smo ugurali na neki način u trenutno važeće epidemiološke mjere. Nije najsretnije, ali već smo godinu i pol naučili da smo majstori improvizacije, tako da smo evo ga uspjeli napraviti nekoliko evenata za stotinjak ljudi. Imali smo prošle četvrtak, znači 1.7. smo krenuli sa jednom predstavom Ecija Ojdanić, Vlajeland Kabare. Isto točno 100 ljudi na špini, bilo je popunjeno do zadnjega mjesta. Nakon toga smo imali jedan mini mikro feštu Petrova, gdje smo napravili nekoliko lokacija, isto tako za jednu malinu skupinju ljudi evente. Između ostalog imali smo prvi koncert našega jazz festivala Labin Jazz Republike. Danas smo ovdje večeras Tarik Filipović, vjerojatno najveća zvijezda od onih koji će, barem što se teatra tiče, nastupiti ovoga ljeta u Labinu. Morali smo isto tako ograničiti mjesta, naravno svima je jasno zašto. Od sutra, tri dana imamo u punom pogonu, čeka nas sutra Franko Krajcar i Indivija ovdje na istom mjestu u isto vrijeme i subotu i nedjelju dva jazz koncerta u večernjim satima u amfiteatru Parka Dubrova. I nastavljamo i dalje sa predstavama. 15.7. dolazi nam jedna dječja predstava i 29.7. isto tako tu je Ježeva kućica u režiji legendarnog Marija Kovača. A naravno, ovo je samo jedan dio onoga što će se događati kroz cijelo ljeto. Slušamo epidemiološke mjere, pratimo, modeliramo, prilagođavamo program na taj način, međutim, evo ga, sad vam mogu odmah reći da ako se ovako nastavi, nastojat ćemo do kraja 8. mjeseca u istim uvjetima kako jesu, da jesu, napraviti to da barem stotinjak ljudi svaku večer, odnosno svaku večer kad je program, može vidjeti nešto i dobiti svoju dozu kulture. Što je bilo najteže u organizacijski u ovim novim uvjetima? Odlučivanje, definitivno odlučivanje, znači donošenje odluka, planiranje programa. Moram priznati, ništa nije na duže od 15-20 dana planirano i tako će nažalost morati i ostati. Međutim, i iskreno i osobno smatram da je ovako bolje nego da smo negdje sredinom 6. mjeseca odustali od svega, zatvorili sve i rekli gledajte, ne možemo, jer u stvari pokazalo se da možemo, da je publika disciplinirana, da znaju zašto se to događa, da se gotovo nitko ne buni ako je 101. na ulaznici koju nije dobio, jer jednostavno mislim da su ljudi shvatili da živimo u nekim drugačijim vremenima kojima se, nadam se, samo još ove godine trebamo prilagoditi. Puno ovo znači onda za Labinjane? Pa ovo puno znači i za nas koji smo sve skupa organizirali, koji se već evo ga drugu godinu za redom borimo sa vjetrenjačama i želimo u stvari održati i oživiti tu kulturnu ponudu koja je ono nasušno potrebna. Vidimo po reakcijama ljudi da im toliko fali ne događanja u smislu toga da oni moraju vidjeti puno ljudi, nego da moraju vidjeti nekoga na pozornici. Koncept malog kazališnog festivala Moli pojasnio nam je njegov umjetnički voditelj. U ovim izrazito turbulentnim uvjetima za sve vrste umjetnosti, pa tako i izvedbenu umjetnost, odlučili smo ovdje u Labinu pokrenuti jedan mali festival za koji vjerujemo da će rasti iz godine u godinu. S obzirom da se radi o malom festivalu pod ovim prekrasnim istarskim zvijezdama, mi smo ga tako upravo i nazvali, Moli festival, održava se u sklopu Labin Art Republike, krovnog događanja koji već niz godina obogaćuje starogradsku jezgru zaista kvalitetnim umjetničkim
i drugim sadržajima. Tako da to je bila nekakva osnovna misao, ponuditi našim dragim sugrađankama i sugrađanima jedan kazališni festival koji će ovdje u Labin na pozornicu kod Špine dovesti eminentne hrvatske umjetnice i umjetnike sa svojim manjim formama, monodramama i predstavama koje su u stvari dolaze sa nezavisne scene, s obzirom da je, kao što sam rekao na početku, u ovim turbulentnim uvjetima mislimo da je zaista potrebno dati podršku nezavisnoj kazališnoj sceni i na neki način otvoriti još jednu pozornicu ovdje u našoj divnoj Istri. Evo, koliko je bilo za umjetnike značajno i jesu li se rado odazvali ovom pozivu? Pa mogu reći da zaista svi koji smo kontaktirali su vrlo rado pristali doći ovdje unatoč svim ovim okolnostima u kojima se nalazimo. Tako da prošli tjedan u četvrtak smo otvorili festival s predstavom Eci Ojdanić, koja je u stvari prvi put bila u našoj starogradskoj jezgri u Labinu i oduševljena je. Večeras je s nama Tarik Filipović, kojem ovo nije prvi put da je u Labinu u starogradskoj jezgri, ali prvi put da igra predstavu ovdje kod Špine. Tako da nakon toga nam dolaze Mario Kovač, Petar Radin, kazalište Mala scena. Tako da jedan zanimljiv program za ovu prvu godinu i kažem, vjerujem da će festival iz godine u godinu rasti i opsegom programa i financijski i umjetnički, tako da mislim da ćemo za par godina imati jedan zaista lijepi, mali, moli festival. U organizaciju Labin Art Republike i njeno financiranje uključila se i turistička zajednica grada Labina. Nama je izuzetno drago da smo dio ovog projekta, jer smatram da možemo spojiti turizam i kulturu, da možemo podržati taj projekt u našem gradu. Naš stari grad, svi znamo da je izuzetno lijepi. Da nam je zaista ovako drago da netko kao svi ovi glumci koji su bili dio projekta Labin Art Republike, da su nam došli i da su nam poboljšali turističku ponudu na taj način. Koliko ovo može biti značajno za turizam i zbog čega ste se vi odlučili sudjelovati u ovom projektu? Dugi niz godina smo mi dio Labin Art Republike. Naročito ove godine smo u tim nekim čudnim uvjetima uspjeli na neki način organizirati u kontroliranim epidemiološkim uvjetima i smatram da je stvarno, da nam je drago da smo ipak uspjeli na neki način i da smo dio toga. U okviru Labin Art Republike 8. smo srpnja pogledali predstavu Čiro. Riječ je naravno o monodrami u kojoj je Tarik Filipović utjelovio trenera svih trenera Miroslava Čiru Blaževića. Nakon 20 godina, jel tako, u Labinu, u starogradskoj jezgri? Ha, tako nešto, da, tu negdje. Zadnji put je bila turneja sa jednom predstavom Kirem Pukovom, turneja po Jadranu i da, tad je bio Labin Rabac. I zahvaljujući vam prijatelju Mariju Gigoviću, opet sam u njegovom i našem gradu. Jeste se sjetili vi starogradske jezgre nakon toliko godina, je vam poznata, bili li u magli? Pa gledajte, meni su iz tog perioda svi gradovi u magli, tako da tek sad upoznajem sve ove prekrasne stare jezgre i to. Dobro, koliko vam je draga ova predstava o Čiri Blaževiću? Pa to je jedan od mojih, ajmo reći, životnih projekata. Igrao sam ja i bombastičnih puno predstava i predstava s kolegama koje su uvijek bolje nego biti sam na sceni. Prvo, bio mi je veliki izazov, a drugo, prvi put da me netko tako nadahnuo i da radim predstavu njemu, to je bio Čiro Blažević i mislim da ovoj predstavi vrijeme ne može ništa. I Bože zdravlje, nadam se da ću igrati godinama i godinama, kao jedan spomenik mom prijatelju Miroslavu Čiri Blaževiću. Poznatog glumca upitali smo i kako je na njegovu karijeru i privatni život utjecala pandemija. Kao i svi, puno se čitalo, puno se pisalo, šetalo, jelo, nadam se da se ne vidi previše. I tako, jednostavno siti smo, onda kad kažu sad će nas ponovo zaključati i ponovo zato idem odigrati ovu predstavu za koliko god ljudi, samo da se osjećam da smo živi i da smo tu. Prvi sljedeći plan? Dvoje, troje djece. Predstava, ne? Pa da, ide predstava Da sam ptica s Darijom Lorenci, to je jedna premijera, isto u našoj produkciji, Fiji grupe, pa ide predstava Doktor za one stvari, moja nova monodrama, predsjednici i ca predstava koju igramo i koja će tek sad doživjeti pred puno više ljudi, koja je već hit u koroni bila. I to su kazališni planovi, ima i neke dvije serije u igri, nadam se jedan film,
dovoljno. I naravno televizijski angažman. Vidiš, mogo sam se ja tu na trgu u Labinu snimat, u centru onako, ali previše sam popularan, ljudi me vole, bilo bi zdravo sine, bog lutko, ma iscurla mi baterija čovječ. A dok bi ja potpisao sve ljude koji bi prošli kroz kadar, bila bi mi odjavna špica kao u Ben Huru. Ipak je klupa moje prirodno okruženje. Ne kažu džaba, ne pada jabuka daleko od stabla, ani bosanac od bukve. Ja mislim da je ovo bukva. Sjedim ja tako, šetam u stvari po parku, sjedim ovako moji vršnjaci. Kažu, Čiro generacijo, odi sjedi na klupu, opusti se. Jednom treneru reći, klupa i opuštanje! Ma sine moj, na klupi izgubiš najviše, najljepše godine svog života. Izgubiš skoro ženu, djecu, rezultate, utakmice. Ali dobiješ, jako puno dobiješ. Dobiješ šećer, dobiješ čir, što me oči obisat ću. Dobiješ upalu mjehura, prostate, dobiješ švabe u Lijonu 3-0, a? Sjećate se. Vlaović, Vlaović, jebo mater svoju. U Labinu smo ponovno bili 9. srpnja, kada je u Labinskom starom gradu po prvi puta koncert održao Franko Krajcar i Indivija. S popularnim smo glazbenikom razgovarali uoči koncerta, kada smo od njega doznali buduće planove. Pozdrav gledateljstvu TV Nove, tu smo u Labinu, Labin Art 2021. Borjan Loredana iz organizacije zvali su me preko mog prijatelja Kiće, koji je nekad držao Rock Cafe, i evo, došli smo u Polišpine, kod Česme, prvi put u životu, i jako nam je lijepo ovdje, i evo, uživamo, džemamo malo i spremamo se za nastup. Ja nastupam dosta, uglavnom u Plave Lagune u Poreću, gažiram po hotelima, po terasama, i ne tražim neke poticaje u smislu bilo čega, nego snimam i bavim se apsolutno glazbom. Kad zaradim lovo od gaže, onda se uložim nešto u to. Tako da ja i žena smo se cijepili, između ostalog, i savjetujem svima da posluže zdrav razum, da se ljudi cijepe, zato jer moramo taj imunitet krda stvoriti, mislim da je to ispravno. I evo jedna poruka i savjet antivakserima koji sreće svaki dan. Ljudi, skulirajte se, za slobodu sam svakoga, ako ne trebate, ako ne želite, nemojte se, ali moj savjet da trebamo biti solidarni, da se moramo solidarizirati i živjeti dalje, evo, to je čisto moje mišljenje. Na pitanje što ga inspirira, Krajcar odgovara. Ovo predivna Istra, priroda, ljudi, evo i ovo vrijeme i pandemije i svega, uvijek se nađe neka nova šumica, novi potočić, brežuljak. Istra je predivna, ja sam Istrijan i Balkanac i Mediteraneo men, ali ima previše ljepota da ko ima nešto kreativno u sebi, ko se može izraziti, ja kroz glazbu, da. Svugdje u okolini vidimo predivne pejzaže, sve oko nas, i ja to stavim ne toliko na papir, nisam neki pjesnik, više moja žena, ali ja to u glazbi tako malo se igram, imam puno tih instrumenata, i onda bude tu i Istra i miksa svega i svačega, neki multikulti, sad spremam neki novi projektić, tako da evo, spremam novi album ove godine, radi se, živi se.
budući planovi biti zdrav, živjeti jednog dana, vjerojatno ću ja otići s ovog svijeta, ali za sada želim živjeti i evo, ne mislim da nećemo uspjeti prebroditi i ovu pandemiju i ovu situaciju, kako ono kažu, rekao sam da smo se cijepili, ja i žena, i mala količina otrova je lijek, velika količina lijeka je otrov, tako da mislim da svašta se dešava i svašta ima na ovom svijetu, ali prebrodit ćemo i ovo. Evo ljudi, puno sreće, kuraja, sve najbolje, puno srce, ljubavi i sve najbolje. Labin Art Republike na pozornici kod Špine u Labinskom starom gradu 12. je kolovoza nastupila scena 15+ teatra Naranča iz Pule, koja je još jednom oduševila publiku izvedbom svoje hit komedije naziva Moje istrijansko korona vjenčanje. Italija lockdown, tutto chiuso, io non posso venire in Istria. Što kaže bre? Je reka da su ke zaprli, da Italija pošla u lockdown, da ne more doj na pir. Moje istrijansko korona vjenčanje predstava je za koju interes od njenog prvog izvođenja u veljači ne prestaje, već upravo suprotno. Popularna oštarija Nemojte ča zamirit ugostila je do sada stanovnike brojnih istarskih gradova, gdje je nasmijala i oduševila sve okupljene kroz zanimljivu obradu aktualnih tema koje donosi trenutna situacija po pitanju organiziranja vjenčanja. Na izvedbi predstave u Labinu dobro se zabavio i gradonačelnik ovog grada Valter Glavičić. Zadnji godine pol živimo kako živimo, a ovo je tako dobro predstavljeno i tako me je nasmijelo da se odavno tako nisam nasmijao. Vjerujem da je publika uživala isto tako i mislim da je bila jedna prava zabava za sve nas skupa. Gazda Oštarije je baš dobro utjelovio sve skupa što mi proživljavamo i kako tumačimo neke stvari koje su u jednom trenutku bile vrlo napete i ozbiljne, a pomalo, evo, kad je sve to prešlo na humor, nadam se da je to i neko svjetlo u tunelu koje je pred nama. Predstavu je pohvalila i glumica Barbara Roko. Jako mi se svidjelo i baš sam se smijela, onak baš ste me uspjeli lijepo nasmijati. I uživanci je gledati kako publika prati. Publika se toliko ludo zabavljala i toliko je bilo slatko, tako da sam povremeno i publiku gledala, koliko su mi bili onak neka super vibra je bila. Grad Labin je kvalitetu teatra Naranča prepoznao još na samom početku njegovog rada. Grad Labin je jedan od gradova koji je naše kazalište prepoznao dosta rano, odnosno skoro od samog početka, tako da suradnja sa gradom Labinom traje već dugi niz godina. Nešto nam je malo poremetilo suradnju, ova situacija koja nas sve kači zadnjih godinu i nešto, gotovo dvije godine. Tako da nismo neko vrijeme bili u Labinu, ali eto, ovo ljeto smo početkom ljeta bili sa predstavom Vitez željeznog srca. A iznimno nam je drago što smo eto danas ovdje sa predstavom Moje istrijansko korona vjenčanje, koje vjerujem da će danas nasmijati sve Labinjane. Sve te ljetne scene diljem Istre imaju svoj jedan specifičan šarm.
svaka je drugačija, svako nosi neku svoju posebnost. Sreća je da stvarno ima puno mjesta na kojima je i dobra akustika i lijep ambijent, tako da je nama stvarno užitak igrat. I lijepo je poljeti ovako malo izaći iz dvorane, malo na svježem zraku odigrati pokoju predstavu. Uspjeh predstave Moje istrijansko korona vjenčanje dokaz je kako je istarska publika željna kvalitetnih kazališnih komada. U ovo vrlo kratko vrijeme i u ovo zapravo teško razdoblje kad smo ograničeni sa brojem izvedbi zbog svih mjera, ali eto svejedno pokazali smo da je stvarno Moje istrijansko korona vjenčanje hit predstava i evo ovo nam je prva predstava scene 15+ i stvarno pokazalo se da su ljudi u Istri željni dobrog kazališta i eto, igramo puno diljem cijele Istre, igrali smo i u Puli puno, ali sad eto ovo toplije razdoblje smo iskoristili za tako diljem Istre igrat. Moram stvarno zahvaliti svima koji su nas zvali, evo, ovim putem i gradu Labinu. Igramo ovdje na ovoj prekrasnoj sceni na Špini u starom gradu Labinu. A 29. se ponovno vraćamo u Pulu, u Pulski kaštel. Mi smo nekako radili ovu predstavu s ciljem da je možemo stvarno svugdje igrat i da je pogledaju ljudi diljem cijele Istarske županije. Tako da u principu nije bilo teško prilagoditi scenama. Svugdje smo bili jako dobro popraćeni, bile su dobre reakcije i drago nam je vidjeti kako različita publika u različitim gradovima diše. Rabar kaže kako tijekom gostovanja u raznim mjestima uvijek ima zabavnih situacija. Pogotovo tako kad igramo na nekim improviziranim scenama u manjim mjestima, pa najčešće budu to i pored nekih crkva, pa i zvonik krene zvonit usred predstavi. Tako bude smiješnih stvari, ali mi uspijemo to stvarno sve izvući. Mislim da smo već uhodana ekipa koja se dobro poznaje i znamo kako ko funkcionira i diše na sceni. Igrali smo u brojnim mjestima, osim Pule bio je to Poreč, Pazi, Lindar, Roč, Krnica. Jedan od omiljenih likova predstave Moje istrijansko korona vjenčanje je Kapo, odnosno šef istarskog stožera, koga smo upitali gdje je publika najviše reagirala na njegov lik. Moram priznati da evo u Krnici je stvarno bilo ovacija, bilo je svega i svačega, jako su ga dobro prihvatili. U drugim mjestima su isto jako dobro prihvatili Kapa, međutim možda ne s tolikim oduševljenjem jer su mjere bile još strože, pa kad malo popuste mjere onda puno više vole Kapa, kad postrože mjere onda ne vole, odnosno na kraju mene, ja ispaštam. Ali publika jako dobro reagira, uvijek se dobro nasmiju, uvijek im je to iznenađenje, ta neka sličnost velika između mene i Dina, kojeg pozdravljam i kojeg pozivam na predstavu, da dođe, da se podružimo i da se slikamo. Tako da, eto, vidit ćemo, zanima me jako kako će u Labinu reagirati publika i na predstavama koje slijede. Juričić nam je kazao i kako mu je igrati van kazališta. To je čar tih ljetnih predstava i ljetnih turneja, što je stvarno svako mjesto drugačije, svaka publika drugačija i najljepše doći u njihovu sredinu, gdje se onda možda i oni osjećaju nekako opušteni jer su u nekom poznatom prostoru, puno više se zabave i onda nas na sceni automatski to i puno više zabavi, puno više uživamo i uvijek nekako pokušamo unutar predstave naravno ubaciti neke, ajmo reći, možda sitnice koje će mještani toga mjesta prepoznati i tako se i tako još više ih uvuć u cijelu priču. Moće nas neće pirat! Koji bre čipovi! Oj me, teto moja, povalče nam čip od košu! Da zem gdje si, s kim si, što radiš, s takim spavaš? Sve će da shvataš! To već znaju! Ona ti već sjeti! Pa ne! Pa imam mobitel! Znači, vakcinisat će nas preko mobitela! Je da! Bluetooth, ne! Dragi gledatelji, završen je još jedan eventus. Sljedeći i posljednji je na programu za tjedan dana, a do tada ostanite uz naš program.